Njegova domovina, Hrvatska, bila je tada u smrtnoj opasnosti. Jugoslavenska armija u službi čelnih ljudi Srbije, te uz pomoć i aktivno djelovanje srpskih terorista kao i lokalnih Srba, već su godinu dana ostvarivali plan stvaranja Velike Srbije, koja se trebala proširiti na velik dio hrvatskog teritorija. Zračna luka u Zagrebu, glavnom gradu Hrvatske, u minijaturi je odražavala sliku opće situacije u zemlji. Njezin je civilni dio bio pod nadzorom hrvatskih vlasti, a vojni u rukama jugoslavenskih snaga. Avion s uganskim oznakama nosio je dragocjen teret. 19 tona oružja za MUP, hrvatsku policiju i zbor Narodne garde. Dva jugoslavenska MIG aviona koja su poletjela iz vojne baze u Puli nezakonito su, a po vrhovnoj vojnoj zapovjedi dvojici pilota da djeluju ubojito, presreli uganski avion. U akciji hitno pod kodnim imenom Majkula, pod prijetnjom da će ga uništiti, prisilili su uganski avion koji je letio prema Ljubljani da sleti u istočni vojni dio zračne luke Zagreb. Naime, u Ljubljani je sve bilo spremno za dolazak aviona, gdje su uz menadžera Uganda Airlinesa čekali i predstavnik MUP-a Jan Gavriš i transportni kamioni da oružje prevezu u Hrvatsku. Avion su opkolili pripadnici srbijanskih specijalnih postrojba i uperenim strojnicama prisilili pilota i posadu da se iskrcaju iz aviona. Kikaša također, koji je odmah nakon silaska iz aviona bio zarobljen. Dragi prijatelji, prije svega zahvaljujem Matici Hrvatskoj iz Mostara, ali mnogo više svakom od vas pojedinačno, što ste svojom nazočnošću iskazali domoljublje i interes da saznate jedan mali dio vezan uz domovinski obrambeni rat. I svaki put kad gledam ovaj film, teško je kontrolirati emocije, ali vjerujte mi, sinoć u Mostaru i večeras ovdje ovi dvije prepune dvorane, još su dodatne emocije. A te emocije su vezane, nalazim se ovdje u Hercegovini, u mojoj Hercegovini gdje su korijeni. I to onda stvara još jedne dodatne emocije. I ponosan sam da su upravo ovdje moji korijeni. I vjerujte mi, kud god idem, sa mnom je Hrvatska, ali vjerujte, sa mnom je i Hercegovina. I ističem, naravno, Međugorje i Gospu koja se ukazala. Evo, tako ja osjećam. Ovaj film koji ste vidjeli večeras je samo jedan mali dio doprinosa mojeg osobnog istini o domovinskom obrambenom ratu. Istini koju moramo eksponirati, koju moramo povijesno obilježavati i nadam se da će ovaj film biti i dio obrazovnog sustava učenja mladih ljudi o domovinskom ratu. Vidjeli ste ovdje večeras da smo u ovaj film ugradili tri komponente. Agresiju na Hrvatsku, brutalno razaranje, uništavanje sakralnih objekata, ubijanje nevinih ljudi i to moramo pokazati i širiti tu istinu. Ugradili smo isto tako drugu komponentu. Pokazali smo izuzetno veliki doprinos dijaspore i onda kao treću komponentu jedan domoljubni čin jednog Hrvata iseljene Hrvatske prema svojoj domovini. I ja mislim da upravo kroz ovaj film
i kroz ove tri komponente i želja mi je da se ovaj film nađe u svim srednjim školama, da mlade generacije kroz jedan film nauče ko smo mi Hrvati. A ko smo mi Hrvati? Ma mi smo vam, dragi prijatelji, jedinstvena nacija. Kad to kažem, kosa mi se diže na glavi, jer stvarno jesmo. I ne mogu da ne podijelim s vama stihove jedne divne pjesme koja se nosi naslov Hrvatska i koju Tomislav Bralić i Klapa Intrade tako lijepo pjeva, a možete je naći na internetu. Ja je često stavljam na hrvatski televizijski program Croatica TV koji uređujem svaki tjedan. Isto tako stavljam i ostale domoljubne pjesme Bože čuvaj Hrvatsku, Lijepa li si i dosta tih domoljubnih pjesama, naravno pjesama koje pjevaju Thompson, moj prijatelj, koji pjeva Mato Bulić, također moj dragi dugogodišnji prijatelj. I upravo kroz ove stihove koje ćete sad čuti u toj pjesmi, vidjet ćete kako lijepo ti stihovi o nama govore. Bože, hvala ti što sam Hrvat, što svaki dobar čovjek moj brat. Kažu da smo mali narod mi, a neki drugi da su veliki. Ma kad se voli, mi smo velesila, jer nas čuva i prati vila velebita. Zar nismo veliki, zar nismo velesila, može li jedan aplauz za Hrvatsku? S vama ne podijelim ovo. Nedavno, na olimpijskim igrama u Riju, zamislite, mi smo pokazali cijelom svijetu ko je Hrvatska. Od 207 država na olimpijadi u Riju, Hrvatska je bila treća najbolja država na svijetu po broju zlatnih medalja u odnosu na broj stanovnika. I ne samo to, nego prva najbolja država u Europi. Pa zar to nije najbolji primjer da smo velesila? Kada me pitaju kako ja gledam Hrvatsku sutra, želim podijeliti s vama da po meni snaga Hrvatske je u mladima. I ja se nadam da će nova vlada zaista to prepoznati i maksimalno poduprijeti te mlade. Ja pratim zbivanja, iako sam 7000 km daleko u Kanadi, i gledam te naše mlade kako se vraćaju sa takmičenja i donose zlatne i druge medalje, pobjeđuju najveće sile svijeta, studente najveće sila svijeta. I onda naravno tim mladima trebamo dati još više snage i ne dozvoliti da odlaze iz Hrvatske, da odlaze iz Herceg-Bosne, jer naša je zadaća čuvati svoja ognjišta, a kako ćemo ih čuvati ako nas mladi, a pogotovo obitelji, napuštaju. I još mnogo toga mogao bi s vama podijeliti, međutim, naravno, nema puno vremena, ali do sad sam na svim predstavama, a bilo ih je i za mene 8, počeli smo sa premijerom filma u Zagrebu, pa onda u Vukovaru, Osijeku, Vinkovcima, u Slavonskom Brodu, u Splitu i Zadru, pa sinoć u Mostaru i evo večeras ovdje s vama u Širokom Brijegu. I završavam ovu moju turneju od 10 gradova sutra na večer u moje Međugorju, gdje su moji korijeni. I onda ću nastaviti i širiti ovaj film diljem svijeta. Već su mi organizirali
turneje po Americi i Kanadi, pa poslije toga u Evropi, pa poslije toga u Australiji. Za kraj htio bih podijeliti s vama jako kratko tri tajne koje su mi pomogle da uspijem u životu. Prije svega zahvaljujem mojim roditeljima koji su me odgojili u poštenom i kršćanskom duhu. Zahvaljujem dragom Bogu što mi je poklonio ljubav. A kad čovjek ima ljubav, ljubav u svim svojim dimenzijama, ljubav prema Bogu, prema obitelji, prema domovini, prema prijateljima, vjerujte mi, tu kraja nema. To je moja prva tajna. Moja druga tajna, vjerovatno će vas iznenaditi. Zahvaljujem i evo i večeras hoću da zahvalim svima onima koji su u ovom mom dugogodišnjem radu i promoviranju Hrvatske pokušali da me zaustave. Ali vjerujte mi, dragi prijatelji, ma nisu ni znali da sve što su me više htjeli zaustaviti, ja sam bio sve jači i želio da idem naprijed. I evo to je, vjerujte mi, moja malenkost. I to je druga tajna. Treća tajna, čuli ste da projektiram naselja, a da bi projektirao naselja moram skupiti podatke. I tako sam išao u razne gradove, u razne sekcije i tražio podatke. I gdje god bi došao, ja sam prvo rekao na engleskom I need your help. Trebam vašu pomoć. I znate što? Upravo kroz te riječi otvarali su mi i davali sve što sam tražio. A Kanađani vam baš nisu skloni da pitaju za pomoć. Pogotovo moj menadžer Jim Stewart, koji je engleskog porijekla, kad bi ga god poslao, on se vraćao polu prazni ruku. I on 100 godina da živi ne bi rekao ja trebam vašu pomoć. I to je ispod njega, znate. I onda, kad bi još nešto važno trebalo da dobijem, onda bi se pojavljivao na šalteru i govorio, isklopio bi ruke i rekao trebam vašu pomoć. I oni mi opet davali. Ali kad sam se još uz to pravio zbunjen, onda sam izvlačio sve podatke i otvarao željezna vrata. I vjerujte mi, 40 godina ovaj pred vama Anton Toni Kikaš je zbunjen čovjek. I kroz tu zbunjenost, kao što sam rekao, otvaraju se, meni su se otvarala sva vrata. A otkud zbunjen? Pa prije 40 godina sam gledao popularnu emisiju Kolumbo i ja se zaljubim u detektiva Kolumba i od tada sam ja, dragi prijatelji, stalno zbunjen i ostaću zbunjen do kraja života. I ne mogu da se večeras ne sjetim svih onih žrtava koje nevini žrtava koje položiše svoje živote na oltar domovine. Ne mogu da se ne sjetim naših branitelja, jer sjećanje na njih daje nam novu snagu i vjeru za bolje sutra. A kad govorim o našim braniteljima, isto tako ne mogu da se ne sjetim mojih stihova kada sam uz 20. obljetnicu pada Vukovara napisao pjesmu Samo Vukovar. Završni stihovi te pjesme su: klanjamo vam se, branitelji sveti, što Hrvatska vječno će da svijetli. Za sve one kojih više nema, molit ćemo u sva buduća vremena. Evo, ja tako doživljavam i te žrtve i branitelje. A isto tako želim s vama podijeliti i stihove pjesme Hrvatska je samo jedna, koju sam napisao dan nakon Oluje, a ti stihovi ovako glase: sve do neba nek se čuje, neka svijetom odjekuje, Hrvatska je samo jedna, nema zlata tako vrijedna. Evo, to
Tako ja doživljavam, tako ja promoviram Hrvatsku. I još jednom želim naglasiti, ne znate koliko ste dirnuli duboko moju dušu sa ovim prisustvom večeras. I nosit ću vas do kraja života. Na kraju želim reći da sam ponosan na moje sinove Roberta i Marka, koji iako rođeni u Kanadi, vjerujte mi, sa istim žarom vole Hrvatsku. Želim se zahvaliti i mojoj supruzi Mariji, koja mi daje potporu. I vjerujte mi, vidjeli ste u filmu, kada bi opet trebao, isto bi učinio za Hrvatsku. I još bi samo dodao one komentare koje ste vidjeli na engleskom, kada sam govorio i prenio poruku Ujedinjenim nacijama, da mi Hrvati ništa od svijeta ne tražimo. Ma samo ukinite taj embargo i mi ćemo sve sami riješiti. Ali znate što, kad sam to rekao, onda sam dodao ključne riječi i rekao sam, ali se nećemo osvećivati, mi ćemo samo ukinite embargo, mi ćemo zaustaviti rat, jer mi Hrvati ne želimo ratovati. I moj, i to je ovaj razgovor koji ste vidjeli u filmu na engleskom, to je jedan film snimljen koji su režirali producenti dva mlada Kanađana, odmah negdje 92. nakon što sam izašao iz zatočeništva, došli su kod mene u ured i tražili da dadnem izjavu. I taj film možete naći na YouTube-u pod naslovom Greater Serbia, to je engleska verzija. I hvala tim mladim ljudima što su napravili taj film Greater Serbia, znači Velika Srbija. I upravo taj film završava mojim riječima, ma mi Hrvati, sve što smo činili je samo jedno, branili smo svoja ognjišta koja od stoljeća sedmog pripadaju samo nama Hrvatima. Još jednom vam velika hvala što ste mi uveličali ovu večer i ajmo se družiti još malo.